Susret Solina i druge momčadi Osijeka završen je bez golova. Po neugodnoj buri nije bilo puno toga zanimljivog za promrzle gledatelje. Domaći su imali nešto opasnije prigode, ali nisu uspjeli nadigrati organiziranu i dobro vođenu mladu momčad Osijeka. Obje su momčadi dosta oprezno ušle u utakmicu. Dugo smo čekali bilo kakvo uzbuđenje, barem nekakav pokušaj prema vratima. Opasno je bilo u 20. minuti pred vratima gostiju. Lopta ubačena iz kornera, prošla je pored nekoliko igrača Solina, ali nije bilo udarca. Tek u 28. minuti vidjeli smo prvi udarac u okvir. Za goste je s 25 metara pokušao Omerović, loptu lako hvata Topić. Niti 20 sekundi kasnije domaći dolaze do dobre prigode. Tadić je brzo ubacio iz auta za Jukića koji se izborio za prostor, ali nije pogodio bliži kut. U 30. minuti nesretno se ozlijedio lijevi bočni Solina, Tomislav Dadić. Slomio je ruku, pa je morao iz igre. Domaći u 37. minuti pogađaju mrežu. Mladi Buljan je dobro pratio ubačaj Ninčevića i slobodnog udarca, ali gol je poništen zbog zaleđa. Potom u 39. opet Ninčević ubacio iz kuta, lopta još jednom prolazi kroz peterac, a Pulić na drugoj vratnici ne uspijeva uputiti kvalitetan udarac. Prvo poluvrijeme prigodom su zaključili Osjećani. Stramput je nakon dobre akcije bio neprecizan 20 metara. Nastavak je bio siromašan prigodama sve do 67. minute. Stoper Osijeka Karamatić je iz slobodnog udarca s više od 30 metara odlično tukao. Lopta je okrznula vanjski dio vratnice. Solin je protiv organiziranih gostiju prigode tražio iz prekida. Najbolju su imali u 79. minuti kada je Jurić ubacio, a Vodanović iz blizine nije uspio savladati Franka Kolića. Zanimljiv pokušaj gostiju vidjeli smo u 86. minuti. Polić je s 15 metara glavom proslijedio loptu prema vratima, Topić je siguran. U sudačkoj nadoknadi dva put su domaći zaprijetili Osjećanima. Najprije je Ožegović prsima spustio loptu za Puljića, čiji udarac je snažan i vrlo neprecizan. Pred sam kraj pokušao je Puljić još jednom iz okreta, ali nije bilo problema za Kolića. Završilo je bez golova, treneri ipak nisu bili nezadovoljni ishodom. Mislim da smo imali mi dobre prilike. Prvo poluvrijeme Matej Jukić išao sam na golman. Imali smo dva odlična prekida koji su padali na pola metra. Nismo uspjeli praktički, što se kaže, ugurati u gol. Drugo poluvrijeme smo bili još bolji protiv vjetra koji je malo i pojačao. Bili smo još bolji, imali smo odličnu situaciju. Njihov golman je obranio. Ove utakmice se znaju izgubiti vrlo lako kad se promaši par prilika. Mi smo bili stabilni. Na kraju želimo za 3 boda, ali nisam nezadovoljan iz boda. Treba nam je pozitivan rezultat i u gostima da to spojimo sa ova dva dobra rezultata kući i da ovatamo priljuka za sredinom ljestvice. Sigurno da je svaki bod u gostima da je dobar bod. Pripremali smo se dobro za utakmicu, znali smo otprilike što nas čeka. To je domaćin koji je u nekakvom pozitivnom nizu, koji igraju dobro kući. Tako da zadovoljan sam kako su dečki reagirali. Znali smo da i teren možda neće biti idealan za nekakvu kombinatoriku, tako da i vjetar koji je uzrokovao probleme i nama i Solinu. Dečki su to ispunili i rezultat toga je neodlučen ishod.